U ime Allaha milostivog, samilosnog, njemu smo neizmjerno zahvalni na današnjem danu u kojem hadžije iz čitavog svijeta obavljaju temeljni obred hadža, boravak na Arefatu. Njima se u iskrenim i skrušenim dovama pridružujemo i mi, nadajući se da će uzvišeni primiti naše i njihove ibadete, da će uslišiti naše i njihove dove u kojima od njega tražimo mir u nama, u našim porodicama i u našim zajednicama. U naša srca, naše porodice, domove, avlije i mahale, uselit će se radost hadžijskog ili kurban bajrama. U ovim odabranim danima muslimani iz cijelog svijeta namazom i žrtvom okreću svoje lice stvoritelju svjetova. U njima u sjećanje prizivaju Ibrahima alejhisselam i njegovog sina Ismaila. Njihova spremnost i odlučnost na bespogovorno ispunjenje Božije odredbe već hiljadama godina su inspiracija generacijama vjernika u njihovom traganju za pokornošću i odanošću Bogu. I mi ćemo prinijeti svog kurbana, ugledajući se na Ibrahima alejhisselam. Uzimajući njega za uzor, mi sebi posvješćujemo veliku životnu istinu da bez žrtve, bez spremnosti i odlučnosti da je prinesemo za više ciljeve, nema uspjeha u životu. Život od nas zahtijeva stalnu žrtvu, posvećenost cilju i rad i trud na njegovom ostvarenju. Ništa ne dolazi samo od sebe na brzinu i lahko. Braćo i sestre, neka Bajram u nama probudi spremnost da slijedimo put vjere i put dobra koji ona utire i koji nas usrećuje. Radujmo se dobru koje ćemo činiti i sebi i drugima u ovim danima. I neka ono bude trajni izvor naše snage i spremnosti da se odlučno i jako suprotstavimo zlu koje neprestano vrijeba. U ovim danima iskažimo poštovanje prema žrtvama genocida u Srebrenici. Neka naša vjernička žrtva bude upotpunjena stalnim sjećanjem na ovo planetarno zlo koje je našem narodu počinjeno i neka u nama probudi snagu i odlučnost da mu se suprotstavimo i da ga u budućnosti porazimo. Pozivamo i naše komšije da nam se u tome pridruže, da neizmjernu bol i tugu koju ćemo u ovim danima nositi podijele s nama. Vjerujemo da će nam svima biti lakše.